Derbi kola igrao se na Otoci gdje su snage odmjerili Olimpik i Željezničar. Plavi su na kraju sasvim zasluženo slavili sa 3:0. Evo kako je bilo na Otoci. Gledatelji na Otoci mogu biti zadovoljni onim što su im prikazali igrači Olimpika i Željezničara. Više zadovoljstva na kraju imaju navijači Želje koji su i ovaj put u velikom broju došli podržati svoje ljubimce. Utakmica je i u prvom dijelu ponudila dobar fudbal, ali golova nije bilo. U drugom dijelu do izražaja je došao kvalitet, ali i bolja fizička sprema igrača Želje koji su sa 3 gola riješili pitanje pobjednika. Mrežu Olimpika načeo je Srđan Stanić u 67. minuti susreta. Junak kod prva 2 gola je Memija, koji je prvo odlično odigrao kod prvog gola, da bi nešto slično napravio i kod drugog gola Želje. Ovaj je put lakši posao ostao za Sadikovića, koji nakon greške Rizvanovića šalje loptu u mrežu za 0-2. Konačan rezultat postavio je Rijad Bajić svojim golom u sudijskoj nadoknadi utakmice. Želje je pokazao kvalitet i sigurno je da će se i ove sezone boriti za sami vrh Premijer lige. Pravi ispit očekuje ih u narednom kolu kada na Grbavicu dolazi Široki Brijeg. U drugom kolu Olimpik će u gostima igrati protiv Viteza.